Dragi prijatelji, gradonačelnici, uzvanici, sve vas pozdravljam u ime nogometnog kluba Dinamo Vidovci i Devišara i svoje osobno ime. Evo, mi smo se uključili u ovaj projekt kao jedan od pet sportova nogomet koji je i najzastupljeniji u Hrvatskoj i našoj županiji. Mislimo da onoliko koliko djeca trebaju rasti fizički, mentalno, da je isto važna ona duhovno odrastanje, da smo sve uključili u ovaj projekt. Naša djeca su uključila se i u ostale sportove i privukli smo još djece. Evo, danas nam je izuzetno drago da smo uspjeli osobinom isto gospodina Dalića upornošću njega koji smo ovdje. Hvala lijepo što ste došli u ovakvu malu sredinu. Sami ste rekli, lako je okupiti djecu u Zagrebu u velikim gradovima, ali evo, još jednom ste pokazali skromnost i poniženje svoju, zato od srca hvala u ime cijelog nogometnog kluba i katoličke gimnazije i evo, prepuštam na dalje drugom. Hvala vam lijepo. A ja ću vam samo kratko, kroz nekoliko minuta, ponovno podsjetiti vas kakav to projekt radi. Prije 3 mjeseca imali smo početnu konferenciju, a danas vam predstavljamo kraj naše prve faze i ulazimo u drugu fazu. Dakle, projekt Sport uključi, probleme isključi krenuo je u prosincu 2018. godine. Do sada smo privukli preko 100 djece, imali preko 100 treninga, a cijeli projekt sufinancirala je Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Također, ono što želim naglasiti, dakle, korisnik projekta je Katolička gimnazija s pravom javnosti, a naš partner u projektu su nogometni klub Dinamo Vidovci i Devišara, što smo ranije rekli. Dakle, projekt traje do prosinca 2020. godine, a do tada je cilj prikupiti minimalno 170 djece i mladih u riziku od socijalne isključenosti. Riječ je o najvećem projektu tog tipa kojeg Europa financira, dakle čak 170 djece, ostali projekti su otprilike 30, 50 pa do 100 djece. I ono što je specifično za nas, a to je da imamo čak 5 sportova. Riječ je o nogometu, atletici, gimnastici, sportskom penjanju i plivanju. Da, ovdje vidite kako provodimo treninge gimnastike i atletike, a samo ulazimo u novu fazu. Nova faza je dakle škola sportskog penjanja. U dvorištu Katoličke gimnazije s pravom javnosti napravili smo jednu od najvećih umjetnih stijeni u Hrvatskoj. Riječ je o stijeni visokoj 13 metara i na njoj ćemo, eto, nadam se, uskoro dobiti buduće vrhunske sportaše. Eto, možemo reći da smo gotovo pioniri ovog sporta u Hrvatskoj, nema puno umjetnih stijena, a naša je jedna od najvećih. Moram naglasiti kako je riječ o najvećem različitom sportu u Hrvatskoj. Također, uskoro krećemo i sa školom plivanja na gradskim bazenima i tu se posebno zahvaljujem gradu Požegi što su nam izašli u susjed, jer eto, mi nemamo svoju infrastrukturu za provođenje škole plivanja i tu nam je grad izašao u susjed, tako da zahvaljujem. Ovom prilikom sve pozivam da se priključe našoj školi sporta, jer sav sport i sve sportske aktivnosti su apsolutno besplatne za sve polaznike. Za početak, izborniče, dobrodošli u Požegu. Evo, dame i gospodo, draga djeca, hvala lijepo na ovakvoj lijepoj dobrodošlici. Naslikali smo se, zapisivali smo se i sad će nam malo se razgovarati. Zaista mi je drago biti vas u velikom broju, pogotovo djecu koja su tu, koja se bavi sportom. I ovaj vaš projekat je zaista pohvalio da pokušavate napraviti sve da omogućiti djeci da se bave sportom, se uključe i da smo svi zajedno. Evo, ja bih se za početak zahvalio posebno vama za dolazak i istaknuo kako ste vi, eto, prvi srebrni koji je došao u naš mali grad u Zlatnoj dolini i ne znam što reći, eto, prvi. Pa dobro, vi znate da ja već godinu dana hodam po Hrvatskoj i zaista mi nije to teško jer to zajedništvo koje je krenulo, koje je počelo, mi moramo sačuvati, lako je hodati po Zagrebu i po Splitu, ali treba doći i u Požegu, i u Vinkovce, i u Vukova, i u Trin, i u Travnik, i u Mostar, jer tu svi žive Hrvati, i pokazati da smo svi zajedno i to sačuvati. Mene je to prije smetalo,
i ono što desno svjetskom prvenstvu, da smo bili svi zajedno živjeli kao jedna velika obitelj, to tako moramo nastaviti. Zaista mi ne. Nije teško ovako nešto napraviti i doći, jer kad mi se dijelimo na sjever, na jug, na Dinamo, na Hajduk, na ove, na one, to mi smeta. I zato, evo, drago da su tu djeca, da to shvate, vide, da smo mi jedna mala nacija, mali narod, ali ponosan, prkosan narod i da moramo biti zajedno. Ako nismo zajedno, nećemo ništa napraviti, jer mi smo to pokazali na svjetskom prvenstvu. Da reprezentacija koja ima kvalitetu, 20 godina ništa napravila, i onda se složimo, skupimo, sujedinimo se i budemo drugi u svijetu. Niko nije vjerovao u to, niko nije dao šanse Hrvatskoj, jer mi smo mala država, ima samo 4 miliona, a 6 miliona Njemaca ima i na nogometu. A nas samo 4 se skupa. I onda mi pokažemo to zajedništvo, prkos taj inat i drugi u svijetu. I to je ono što vas kaže. Jedna hrabrost, ustrajnost, vjera i to. Eto, zaista, svi pamtimo tih mjesec dana, bili smo u Trajansu cijelo ljeto 2018. Vjerojatno svako u dvorani zna gdje je gledao utakmicu protiv Argentine, gdje je gledao utakmicu protiv Engleske. Ali mene zanima kako ste vi doživjeli to zajedništvo među vama u Rusiji i koliko je do vas dolazilo zajedništvo koje je vladalo u Hrvatskoj, ta euforija i navijanje po svakom trgu u Hrvatskoj. Pa to je nama dalo još veći motiv, jer mi smo nakon svake utakmice dobijali i gledali videa ili izaške iz Hrvatske što se dešava u svakom gradu. Kad smo mi to vidjeli koliko ljudi je na ulici, koliko ljudi se veseli, koliko ljudi uživa u svakom gradu, svi na ulici, onda je to dalo veću snagu nama. Jednostavno, kad ti vidiš svoj narod da uživa, da si ga ti učinio ponosnim i sretnim, ne može stati. Onda je, ideš sve više i više. I svaka nova pobjeda je bila od takva je nova davala još veću snagu, veći motiv, još veću vjeru. I mi smo tako se i postavili, tako to radili, korak po korak. I što smo mi više podijelili, isto više stavili u Hrvatskoj. Tako da na kraju je bila cijela država na ulici i proslavila ono kako treba, dostojanstveno. I tih mjesec dana je Hrvatska živjela onako kako treba biti stavljena. Sretna, ponosna, vesela, zajedno, i ja bih htio tako Hrvatsko uvijek. Definitivno. Ono što sam vas htio pitati, ovdje iza nas, na slici možete vidjeti taj spektakularni doček, 550.000 ljudi, to je samo jedan doček kako ste vi imali, vi ste imali u Livnu, u Varaždinu i Novalji, ali jeste li bili svjesni što vas čeka? Ste u tom trenutku bili svjesni što se događa? Pa mi smo znali da će biti jedan doček, a mi smo znali da će biti ovako u mjeri, nešto ovako. Jer ovo je, mislim da ponovljivo, može Hrvatska i daj Bože da bude prvak svijeta u nogometu, u bilo kojem sportu, ali ovo se bude teško ponovljeno, jer je bilo spontano. Ovo je bilo spontano, ovo je bilo i srce, rekao bih, i ovo je bilo ono što slikava hrvatski narod. Znate kako su Francuzi dočekali svoje, pa je bilo puno nereda, pa puno u zatvoru, a u Hrvatskoj nije bio ni incident. I to nas veseli, da je tako nešto bilo. Mi smo putovali 7 sati od aerodroma do trga, a mogli smo još 7. Nismo imali pojma što se dešava, samo smo išli, ljudi su se veselili oko nas, sve se isto ponavljali, mi idemo dalje i uživamo u tom trenutku. Ali ja uživam i dalje, jer ja sam tu i uživam još najljepše dane svoje sportske karijere i mislim da svi vi imate emocije koje nas još uvijek drže i koje neće nikad proći, bar neko mene. Definitivno, ono što sam htio reći je, recimo, Prljavo kazalište pjeva da bi voljeli biti heroj ulice jedan sat, da vi ste heroj nacije, vjerojatno do kraja života. Kako se osjećate s tom činjenicom? E sad, do kraja života. U nas je kratka memorija, nažalost. Još jedan porad i nemate. Ja sam rekao i ponovit ću to i sad puno puta, ovo srebro nama niko ne može uzeti. To je nogomet, to je sport. Mi možemo izgubiti i protiv Velsa, i protiv Mađara, i protiv ne znam koga. Ja nikad neću reći, niti jednu ružu reći protiv igrača protiv reprezentacije.
Oni su nas učinili tako ponosnima, tako sretnima, tako veselima da nema pravo nitko od nas to reći. Jer i drugi igraju nogomet, i druge su vele sile, tako da je to u sportu sve moguće. Kratka memorija kod nas, nažalost, mi samo čekamo da se desi nešto lošega, onda će krenuti napad i negativa, nervoza, ali mene neće ništa pomeriti niti milimetra. Ja znam svoj put, znam svoj cilj, znam da uživam u svom poslu i da mogu sutra biti trener Barcelone ili Brazila, ali ovaj posao koji ja sad radim je meni najdraži, najljepši posao i to je, to meni kažu hvala. Vaše riječi kroz intervjue tijekom tog svjetskog prvenstva zbilja su obilježile cijeli vaš put ka tom uspjehu i onako najviše su ostale upamćene tri riječi. Zajedništvo, vjera i poniznost. To niste skrivali. Ono što sam vas htio pitati, koliko je vjera imala veliku ulogu u vašem životu? Odrastali ste uz crkvu, u Livnu, krunica je uvijek uz vas na svakoj utakmici. Koliko je vjera bitna u vašem životu? Pa dobro, sad je percepcija ovoga trenutka. Moja pozicija djeluje ono bajka, lijepo, sve fino. Vidite, moj put je bio dosta težak i tražio je puno toga od mene. I odricanja, i snage, i strpljenja. I mene moja mama odgojila u toj vjeri. I ja sam tamo govorio da sam vjernik i toga nisam bojao reći nikada i nije mjesto zbog čega mi to ne možemo reći. Da sam katolik i vjernik i vjerim u Boga i kad god treba zazivam Boga. Bože pomozi, tako mi svi radimo kad nam treba Bože pomozi. A trebamo živjeti s tim i u to vjerovati. Ja što god sam napravio u životu, zahvalan dragom Bogu i moj obitelji, jer mislim da mi je dao snagu kad mi je trebalo. Imam neke svoje molitve koje molim, ali ne molim da mi da uspjeh, nego zahvalim za ono što sam do sad imao. Da mi je dao snagu, jednu sigurnost, jedno pouzdanje, jednu vjeru i to ono što je najvažnije. I mislim da bez toga ne ide. Lako je nama se hvati neke druge stvari. Uvijek ima tih teških trenutaka i prepreka i uvijek nikad se ništa nije desilo slučajno, bar ja tako mislim. I uvijek je onaka iskušenja s kojima moramo proći i nakon tih svih iskušenja, dragi Bog tek da ono što si je služio. I u mojoj knjizi piše jedan naslov, dragi Bože, zašto baš ja? Toliko trenera, toliko izbornika, dragi Bog mene stavio na mjesto da budem izbornik i da budem drugi s Hrvatskom. I ja to ne mogu nikad zaboraviti, nego samo mogu zahvaljivati cijeli svoj život. I mislim da sam ispunio svoj san zbog kojeg sam otišao od kuće, da uspijem u životu i da napravim sve što sam napravio. I to je ono što mene veseli i ja moram biti zahvalan i kažem dan danas. Hvala dragom Bogu na svemu ovdje sada. I nek me prati dalje. Znači, mi smo... Mi smo molili skupa s vama i eto, zaista, molite su uslišane, veliki uspjeh je ostvaren u Rusiji, ali zanima me recimo, koliko se promijenio vaš život kad ste otišli raditi u Ujedinjene Arapske Emirate? Tamo je druga kultura, druga religija, koliko ste se vi tome morali prilagoditi? Pa dobro, svako od nas u životu ima nekih svojih perioda života kad neke stvari napravio ovako, neke onako. I ja sam sad imao dobru školu u Emiratima u Saudijskoj Arabiji 7 godina kao trener. Neke stvari naučio, izgradio sebe kao osoba. Usavršio sebe, rekao bih, kao trener i svoje ponašanje. Ja, kad sam bio trener u Hrvatskoj, taj moj početak, nije bio ni blizu ovakav kakav je sada. Dakle, ja sam bio mlad trener, nadobudan, bahat, drzak, nisam pazio na izjave, nisam pazio na ophođenje, nisam pazio na način na koji vodim ekipu i to je bilo, sad kad gledam svoje perspektive, loše. I ono što bi ja i djeci preporučio svima, da na svojim greškama nauče. Ja sam na svojim greškama naučio i tada u Hrvatskoj, to je bilo 2009. se meni sve rako kao bumerang, nakon nekih uspjeha, super karijere, 10 smjene u klubu, da
10-15 dana ja budem pod novinama, sve negativno, sve loše i propadnem u cijeli svijet. Ja sam shvatio drugu stranu života, da nije se to baš tako glatko i ja sam otišao u Saudijsku Arabiju, spakirao kofere, otišao nepoznato i sam sebi rekao ja moram to drugačije. I onda sam se maknuo od javnosti, maknuo od medija i počeo graditi svoj put u nekom drugom svijetu, nekoj drugoj religiji, nekoj drugoj tradiciji gdje sam morao iz početka krenuti i shvatio sam da moram prihvatiti način života tih ljudi, poštovati njihovo sve, ali naravno ostati dosljedan sebi. I to je bila moja velika škola tih 7 godina, da sam postao ovakav kako sam danas, da nastavim biti smiren, da nastavim biti staložen i na taj način voditi svoju klub i reprezentaciju. Mislim da čovjek mora svojim greškama naučiti, ja sam naučio svojim greškama i pokušao popraviti ono što nije bilo dobro i zato mi je taj put, mislim, naučio me toga boljega nego što je bilo i zato ovo ništa nije došlo do slučaja. Ja sam 12 godina bio trener, 7 godina vani i taj moj put mi je odredio neki moj stvar života. Da, dakle, taj vaš put vas je izgradio uslugu kako ste danas i upravo u Rusiji se vidjelo kako ste, što sami kažete, od takvog nekakvog grubo agresivnog trenera postali osoba koja je sinonim za poniznost. I upravo ta poniznost koju ste prenosili na Momčar pokazala se ključnom u nekakvim trenucima, recimo u polufinalu kad su nas Englezi podcijenili to. Kako ste uspjeli rukovoditi takvim zvijezdama poput Modrića, Rakitića i prenijeti na njih tu poniznost da ostanu smireni kad je bilo najpotrebnije? Pa najvažnije je da čovjek ostaje na zemlji i da se u tobi ne uzvisi, u paradnoj uzvizi, jer to je najgore. Mi vrlo lako poletimo. To se desilo meni u mom životu kad sam ja poletio i onda sam grubo pao. I to je ta moja škola i zaista čovjek mora biti stalno na zemlji, čvrsto. Mi smo poslije Argentine, nakon Pinula, bili smo Mesija, navigača na svijetu, poletili svi skupa zajedno sa mnom, zajedno sa mnom u Hrvatskoj, to je bilo neopisivo i mislim da smo najbolji. I tad sam ja stao na loptu, tako bih rekao, i tad sam izjavio mora možda ponizno. Skromni, mi jesmo pobjedili Argentinu 3-0, ali ništa nismo napravili. Ako nas sad to ponese, ako poletimo, ako ne stanemo često na zemlji, neće biti dobro. I sve smo pravili kao tim. A tim koji je vjerovao u jedan te isti cilj, tim koji je vjerovao svom izborniku, ja sam vjerovao njima, i oni su zaista svaku utakmicu išli korak po korak i bili ponizni, bili strpljivi, bili normalni ljudi, rekao bih, i oni su zbog toga napravili taj rezultat. Nije bilo iskakanja u tom smislu, jer kad dobiješ Argentinu i Mesija 3-0, onda ti niko nije ravan. Ali mi smo sva sreća ostalo na zemlji. Pa evo, sjećam se recimo na početku svjetskog prvenstva, Vedran Čorluka se odrekao svog statusa senatora u plaćionici i tu je zaista pokazao to zajedništvo, tu poniznost. Je li to recimo bio trenutak kad ste vi kao Momčad kliknuli, kad je se shvatilo da sad vlada poniznost, zajedništvo, sve za Momčad? Pa mi smo prvog dana priprema u tom smjeru razgovarali da moramo biti grupa, da moramo biti tim i bez toga neće ići. I oni su to polako prihvaćali i svakom novom utakmicom to je bilo sve jače i jače. Njima je to bilo u potpunosti jasno, ako mislim da neće moći. I ja sam tamo izjavio na svjetskom prvenstvu sve one ekipe koje su imale u Momčadi takve zvijezde koje nisu bile u službi tima, su otišle kući. I Argentina sa Messijem, i Portugal sa Ronaldom, i Brazil sa Neymarom, a ostale su ekipe koje su bile tim, koje su radile, koje su bile kompaktne, koje su bile zajedno i to je polufinale pokazalo da su takve 4 momčadi ostale. Najvažnije je biti tim, ekipa i to je nama dobar rezultat. Eto, ja bih se vama zahvalio što ste došli i eto, rekli ste mi kako danas cijeli dan putujete po Slavoniji, vjerojatno ste već i umorni i eto, zaključili bi ovaj naš razgovor s još jednim kratkim pitanjem. Imate li nekakvu poruku za mlade koji eto, sada su u fazi dozrijevanja, nekakvih 18, 19, 20 godina, tamo pomišljaju da su igrači i onako
vrlo često dogodi se da, da ti igrači ne uspiju. Imate li nekakvu poruku gdje, će, gdje ćete im poslati nekakvu misao kako da ostanu ponizni? Pa mislim da svjetsko prvenstvo i drugo mjesto u Rusiji je poslao jaku poruku. U prvom redu da se može sve napraviti. Ako se vjeruje, ako si ustrajan, ako si hrabar, i to smo i napravili. I zato svaku svom životu, pogotovo djeca koja sad počinju, imaju neki cilj svoj pred sobom, u njega moraju vjerovati i biti jako, jako strpljivi, uporni, ustrajni, ne odustati, jer uvijek dođe neka prepreka. I ako odustajemo od prve prepreke, onda je to vrlo teško. Zato mene veseli da je ovoliki broj djece i na igralištu i da su oni poslije svjetskog prvenstva se okupirali sa tim nogometom, sa sportom, da sad svi hoće dres od Mesija i od Rakitića, Nikovića, od Modrića i od Rakitića. Sad kad vas pitaju, niko ne pita da je kupi dres Ronaldo i Mesija, kupi dres Modrića i Rakitića, kupi dres hrvatske reprezentacije. I to je dobitak svih nas i to je sreća. I mi moramo staviti u tom smjeru. Djeca moraju se baviti sportom, vjerovati u ono što rade, biti ustrajni, dosljedni. Cilj će ostvariti ako radiš, ako si upravo, ako si ustrajan. Nije lako, pogotovo danas kod nas, gdje je puno negativnih stvari, sve kao god se okrenemo negativa, crnilo, ali čovjek mora biti pozitivan. Ako si pozitivan, i dragi Bog te nagraditi, vrati, i zato je ovi dječaci moraju biti pozitivni, ustrajni, vjerovati, raditi, i bit će onda lako ako oni htjeli biti, i ne odustajati. Bavit se sportom, nogometom, ali škola je u prvom planu. Ja, kad me neko pita od roditelja, a šta ti niš mom malom, kakav je on, će on višla od njega? Ja vam kažem, drži ti škole. Drži škole, a kad nogomet bude, bude. Jer nogomet je crn kruh, težak, naporan, traži puno odricanja i nikad nisi siguran. Zato uvijek škola, a usput moram nogomet. Ste rekli kako je zajedništvo stvoreno u Rusiji vrijednije od srebra. I evo zato budimo svi zajedno, držimo se zajedno, mi stojimo iza vas izborniče i želimo puno sreće u ovim europskim kvalifikacijama ovdje već u Slavoniji da krenemo na svjetlije staze. Sretno. Pa sad sam malo problema kod ovih Mađara, gubili smo i zato dolazimo u Slavoniju i to upravimo. Thank you.